Prvo čitanje koje nam dolazi danas je iz Izaije 42. poglavlja stihovi 1 do 4. Evo sluge mojega, koga podupirem, mog izabranika, miljenika duše moje. Na njega sam svoga duha izlio. On donosi pravo narodima. On ne viče, on ne diže glasa, niti se čuti može po ulicama. On ne lomi napuknutu trsku, niti gasi stijen štotine. Vjerno on donosi pravdu, ne sustaje i ne malakše, dok na zemlji ne uspostavi pravo i otoci žude za njegovim naukom. Drugo čitanje nam dolazi iz Matejevog evanđelja, 5. poglavlje, stihovi 43 do 48. Čuli ste što je rečeno, ljubi svoga bližnjega i mrzi svoga neprijatelja. A ja vam kažem, ljubite svoje neprijatelje i molite za one koje vas progone, kako biste postali sinovi svoga Oca nebeskoga, koji čini da njegovo sunce izlazi nad zlima i dobrima, i da kiša pada pravednima i nepravednima. Ako ljubite one koji vas ljube, kako ćete plaću imati? Zar i carinici ne čine to isto? Ako jedino svoju braću pozdravljate, što izvanredno činite? Zar i pogani ne čine isto? Dakle, budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Sljedeće čitanje nam dolazi iz 2. Korinčanima 5, 11 do 15. Znači 2. Korinčanima 5, stihovi 11 do 15. Prožeti dakle strahom Gospodnjim nastojimo uvjeravati ljudi. Bogu smo posve poznati, a nadam se da smo posve poznati i vašim savjestima. Ne kanimo vam se ponovo preporučivati, nego vam dajemo oslonac da se ponosite nama, da imate što odgovoriti onima koji se ponose vanštinom, a ne nutrinom. Uistinu, ako smo bili izvan sebe, to je radi Boga. Ako smo zdrave pameti, to je radi vas. Ljubav Kristova potpuno nama ovladava pri ova pomisli. Jedan je umro mjesto sviju. Dakle, oni su svi umrli. A on je umro umjesto sviju, da živi ne žive više za sebe sami, nego za onoga koji je umro i uskrsnuo za njih. I zadnje čitanje nam dolazi iz 1. Petrove. 6, 3 do 10. Sjećam se. Jedno to mi je premaklo. Korinčana 6, 3 do 10. Mi ničim ne dajemo nikakva povoda sablazni, da se ne bi ozaglasila naša služba. Naprotiv, preporučujemo sami sebe u svemu kao Kristovi službenici velikom postojanošću, u nevoljama, u nuždama, u tjeskobama, pod udarcima, u tamnicama, u bunama, u naporima, u bijenjima, u postovima, čistoćom, znanjem, strpljivošću, dobrotom, duhom svetim, iskrenom ljubavlju, riječju istine, silom Božjom, s oružjem pravednosti za napad i obranu, sa slavom i sramotom, sa zlim i dobrim glasom. Čini se da smo zavodnici, a zapravo smo pošteni. Čini se da smo nepoznati, a zapravo smo poznati. Čini se da umiremo, a zapravo evo živimo. Čini se da smo kažnjavani, a zapravo nismo ubijeni. Čini se da smo žalosni, a zapravo smo uvijek veseli. Čini se da smo siromasi, a zapravo smo oni koji mnogi obogaćuju. Čini se da smo ljudi bez ičega, a zapravo smo oni koji posjeduju sve. I zadnje čitanje dolazi iz 1. Petrove, 3. poglavlje, stihovi 13 do 17. Pa tko će vam nauditi ako budete zaneseni za dobro? Što više, blago vama ako biste i trpjeli zbog pravednosti.
Nemojte se njihove prijetnje ni zastrašiti ni zbuniti. Naprotiv, štujte u svojim srcima Krista kao Gospodina, uvijek spremni na odgovor svakomu ko vam zatraži razlog nade koja je u vama. Ali neka to bude blago i s poštivanjem, jer imate dobru savjest, da se oni koji ucrnjuju vaše dobro vladanje u Kristu posrame u onome u čemu vas pokleveću. Bolje je naime, ako bi htjela volja Božja, da trpite čineći dobro, nego čineći zlo. Moja prva zajednica kao kršćana bila je u Beču i to je bila zajednica, jedna mješavina, dakle gastarbajtera koji su napustili svoju zemlju da bi išli trbuhom za kruhom. Među njima je bilo ljudi različitih nacionalnosti, različitih kultura, različitih pozadina, a jedna od tih skupina su bili isto tako Romi. Možete zamisliti romsku skupinu koja pokušava živjeti u zajedništvu sa, evo recimo, onima koji se smatraju nešto civiliziranijima, a usred Beča, dakle, austrijske metropole i europske metropole. Bilo je jako puno izazova. To su ljudi koji su dolazili iz teške pozadine, oženjeni nekoliko puta, djece svugdje naokolo sa nekoliko žena i tako dalje, obratili su se. I onda taj mes, dakle, tu zbrku je trebalo rješavati, ono se prošlost se vraćala i udarala ih je na različite načine. I to je neke od ovih civiliziranijih, ako bih tako mogo nazvati, jako iritiralo. Jer to je ogromni pastoralni rad. I onda nikad ne znaš hoće li to završiti i kako će to završiti. Uglavnom, kad si misli da si postigao, oni bi nestali. Nema ih više. Oni su bili jako žarki, bili su nagli, brzo su mijenjali mišljenja, stavove i onda su više odlučivali čoporativno. Jer su izrazitije više u zajedništvu, dakle, kultura zajednice nego li pojedinca. Ali bilo je stvarno i zanimljivih stvari u tome. Ja se sjećam jednog brata koji se molio, to su bile zanimljive molitve, originalne molitve i čak i neke izjave ovako koje ne nalazite u Svetom pismu, koje su vas razveselile, čak rastužile, ali uglavnom i nasmijale i tako dalje. Sjećam se jednog brata, on je počinjao molitvu ovako: Bože, hvala ti za mene. I on je nastavio. U početku sam mislio to je, čekaj, pa kako je to Bog? Ali on je stvarno iskreno, on je Bogu zahvalio za samoga sebe. Ali, dolaze su različitim idejama. Sjeća se jedno kako je predložio da bi možda najbolje bilo u toj Božjoj ekonomiji, da kad se čovjek obrati da bude odmah uzet, što kažu pravoslavci, Bogu na istinu. To znači da ga Bog uzme u kraljstvo. Da bi to bilo stvarno najjednostavnije. Čim se ti obratiš, zeleno svjetlo zasvija i kao neki lift, ponesete i odeš odavde. Prvo, zasigurno znaš i ostali znaju da se ti obraća. Ovako stalno sumnjaš, ne znaš je li je, je li nije. I drugo, zamisli onda, nema više nikakvih nevolja. Ne možeš zgriješiti, ne možeš otpasti. Zašto? Kao da je Bog sugerirao da on ima malo bolju ideju. Dakle, a to je, kad se ljudi obrate Kristu, jednostavno bi bilo da se njih uzme odavdje, momentalno, to će biti više za Božju slavu, jer neće napraviti nikakav mes. Ne? A bit će dobro i za čovjeka. Sve te nevolje s čime se on mora nositi, odjedanput preko noći su otišli.
Međutim, to je ljudska ludost. Bog je u svojem naumu i svojem planu odlučio nakon obraćenja da nas ostavi ovdje. Čak se Isus molio, molim te, nemoj ih oduzimati od ovog svijeta, nego ih u ovom svijetu sačuvaj. To znači da smo mi pozvani živjeti u ovom svijetu, ovoj kulturi, ovom narodu, koliko god je to teško. Sumnjam da će Gospod poslušati tog Roma i preokrenuti svoj naum, tako da od sada pa nadalje bude samo lansirao ljude u vječnost. Dakle, mi ostajemo u ovom svijetu, sviđalo nam se to ili ne, i nakon obraćenja imamo veliki projekt. I Bog ima veliki projekt. Prvo, da nas oblikuje, jer smo još uvijek sebični, okrenuti prema sebi, on mora neke stvari iskorijeniti. A ovaj svijet je najbolja arena, to je ring u kojem to Bog najbolje obavlja. Na nebu to više neće trebati. Zamislite, nikad više nećeš biti u ovakvoj situaciji. Iskoristi je s toga. Jer mi odlazimo tamo gdje će biti pravda. Ali usred nepravde, usred zla, Božja se milost jače sjaji. I njegova se moć jače očituje. Stoga ne treba jadikovati i bojati se. Nego se treba angažirati i treba živjeti u ovom svijetu snagom koju Bog daje. Ne povlačiti se, nego se angažirati. Petar, dakle, odnosno mi ovoga ljeta gospodnjega 2014. Razmišljamo ili promišljamo o odnosu crkve i kulture. I ja sam zadivljen Svetom pismom. Prva Petrova odgovara na pitanje što znači da kršćanska zajednica živi u kulturi u kojoj postaje stranac. Živi kao stranac. Što je kultura? Kultura je jedan kolektivni način života, društva, to je filozofija života ovoga svijeta, ciljevi i vrijednosti po kojima se jedno općenito društvo nosi, ponaša, odlučuje. Dakle, kultura sadržava određeni narod, državu, religiju, brak, obitelj, rad. To sve stvara kulturu. Kršćani su u toj kulturi, oni postaju, sljedbenici Isusovi, nanovorođeni ljudi, oni u svojoj vlastitoj kulturi postaju stranci. I Petar daje jedan termin kako da razumijemo sebe kao kršćani. Mi smo stranci i tuđinci u svojoj vlastitoj kulturi. I kako i krucijalno pitanje je ovo, braćo i sestre. U čemu ili po čemu si kao kršćanin ili mi kao zajednica, po čemu se razlikujemo od kulture u kojoj živimo? Petar će to iznijeti. Po čemu si tuđinac i stranac? Zato što si baptist? Zato što svetkuješ nedjelju? Zato što se oblačiš na određeni način? Sigurno ne. Dakle, što je krucijalna razlika između kršćanske zajednice i kršćana i kulture u kojoj je ona zasađena, odnosno iz koje je ona nikla? Jer mi nismo vanzemaljci, nismo mi bačeni u kulturu. Mi smo dio ove kulture, tu smo rođeni, govorimo naš jezik, poznajemo našu povijest, dio smo, glasujemo, radimo, stvaramo, dakle mi smo dio ovog društva. Ali po čemu se razlikujemo? To će Petar iznijeti u prvoj poslanici Petrovoj. I onda ne samo tako, on samo
i on će iznijeti na koji način da izrazimo tu svoju razliku. Kako da je demonstriramo. Kako da je živimo. 3 stvari Petar će naglasiti u čemu je krucijalna razlika između tebe kao kršćanina, naše zajednice i zajednice Isusa Krista i kulture u kojoj živiš. 3 stvari. Prva. Osobno iskustvo nanovo rođenja. Petar kaže, on vas je nanovo rodio uskrsnućem Isusa Krista u prvom pogledu. Novorođenje koje ostvaruje Duh Sveti. Dakle, razliku koju čini je novorođenje. Što to znači novorođenje? Zamisli ovako. Ti si jedan put rođen. Baštinio si određene gene i osobine od svojih otaca. Kaže da nas je Gospod spasio ili nanovo rodio toga. Dakle, svatko je rođen jedan put. I po prirodnim, dakle, genetskim putem je baštinio od svojih predaka, dakle, od svojih roditelja, sve osobine koje ima. Nanovo rođenje je zapravo novi početak. To je novi život. To je nešto što Bog ubacuje unutra. A rođeni smo sjemenom žive Božje riječi. Čuli smo riječ Evanđelja, prihvatili smo tu riječ i ta riječ je stvorila novu osobu u nama. Novo ja. Tko je u Kristu, on je novi stvor. Dakle, Božja riječ kojom je Bog stvorio svemir i sve galaksije i svu ovu ljepotu, ta ista riječ stvara novu osobu koja je prijašnje bila genetski navezana na svoje i baštinila određene osobine, sada ona postaje u Kristu novorođena. Da podvuče moć tog novorođenja, Petar govori o uskrsnuću Isusa Krista. Dakle, uskrsnuću, dakle, što je Bog napravio? On je svoga Sina Isusa Krista digao iz mrtvih, dakle, u život. I uskrsnućem, dakle, ta snaga koja se očitovala u Isusovom uskrsnuću, očituje se u nanovorođenju svakako onoga koji je stavio svoju vjeru u Isusa Krista. Dakle, zašto se osjećaš stranac u kulturi u kojoj živiš? Zato što si nova osoba, ti si novorođen. Ali to novorođenje ima jednu osobinu, snažnu osobinu koja upućuje na ovu stranu, a to je osobina nade. Ti si novim rođenjem, dakle uskrsnućem Isusa Krista, si se ponovo rodio za živu nadu. Dakle, tebe karakterizira nada. Uopćenito kultura se temelji na ono što je bilo prošlo. To su kulture prošlosti. Svoj identitet dobija od prošlosti. Svoje vrijednosti od prošlosti. Kršćanin dobija svoj identitet na temelju novog rođenja na budućnosti. Nada. Dakle, način kako poimam budućnost, to nas čini različitima od onih koji žive za sada i za ovdje. Jer Pavao kaže ovako, ako uskrsnuća nema, jedimo i pijemo jer ćemo sutra umrijeti. Ako nema uskrsnuća, idemo na hedoizam. Idemo na veselje, idemo na jedan raskalašeni, nemoralan život. Ali budući da postoji uskrsnuće, onda postoji nada vječnog života i nada vječnog života je nadahnuće za sadašnji život. On transformira sadašnji život. Ja se ponekad pitam zašto su kršćani tako razočarani situacijama u kojoj se nalazimo. Ako smo nadahnuti, ako smo rođeni na živu nadu. Ja osjećam antropiju svega oko sebe. Osjećam beznađe, osjećam teret toga očaja. Ali kao kršćanin ja sam rođen za živu nadu i ja bih trebao biti glas nade. I primjer nade gdje jesam i gdje. Da se ne upuštam u razgovore jadikovke svega onoga čemu se jadaju i na čim jadniku je ostalo u društvu. Dakle, osobno iskustvo novog rođenja. Ako osobno iskustvo novog rođenja nemaš, ti apsolutno nisi drugačiji od drugih. Ti nemaš snage da budeš drugačiji.
Nemaš izvora da budeš drugačiji. Nemaš resursa da budeš drugačiji. Možeš se truditi, ali neće od toga biti ništa. Jer ono što te čini drugačijim je Božji zahvat novorođenja od tvog novog rođenja. To te čini drugačijim osobom. Ali ne samo to. Novorođenje nije jedan individualan put. Ono se događa unutar zajednice. Zato Pavao kaže ovako. Petar, da pripadnost novom društvu je drugo obilježje koje te čini drugačijim od ostalih. Nema individualnog kršćanina. Sjećam se, dok je bio dr. Horak, bio predsjednik Ateističkog saveza, on je imao radio emisiju, to je prvi čovjek koji je emitirao još za vrijeme komunizma, kada je vjera bila zabranjena, emitirao je radio programe, bio je vrlo vičan u tim i vrlo vrijedan, godinama je sastavljao propovjedi preko Transworld radija i tako dalje i na taj način došao do dodira, onda još, znate, bila su to stara vremena dok Facebook još nije bilo, ne znam, djeca više toga ne sjećate, ni Twittera nije bilo, niti stara dobra vremena. Radio je bio. I ljudi su daleko više slušali radio. Čak je i televizor bio rijedak, jer po selima su znali imati jedan ili dva televizora. Tako da su ljudi bili navezani na radio. I onda je te emisije, on je znao propovijedati. I onda su mu ljudi znali pisati pisma. I on ih je upućivao, uvijek je upućivao na zajednicu. Se obratili Kristu, jer su doživjeli na novorođenje. Priključite se zajednici. Jedan čovjek je rekao, slušajte, ja ne trebam zajednicu. Ja imam radio i samoga sebe. U Novom Zavjetu kršćanin samotnjak uopće nije poznat. Čuj, čekaj, koga ćeš ljubiti, čovječe? Samoga sebe? Koga ćeš podnositi? Koga ćeš ohrabrivati? Dakle, moraš postati dio zajednice. I Petar kaže, ono što nas čini različitima od drugima je pripadnost, zavjet, vezanost u zajednicu. Da živimo taj drugačiji život zajedno, da ga demonstriramo zajedno. Ne kao pojedinci, nego kao zajednica Isusa Krista. Pavao kaže, vi ste sveti narod, izabrani svećenici, da razglasite Božja veličanstvena djela. Vi, a ne i ja kao pojedinci. Kad Pavao u Korinčanima govori o hramu Duha Svetoga, ne koristi termin ti si hram Duha Svetoga. Nema toga tamo. Vi ste hram Duha Svetoga, a ne ti. Vi ste hram Duha Svetoga, to znači zajednica Isusa Krista. Zato naglašavam, jako naglašavam pripadnost crkve. Evo još jedan znak u Svetom pismu da kršćanstvo, što je pod velikim udarom individualizma zapadnjačkog, uzdaj se u svoje kljuse, sam za sebe, dostatan si, tako dalje, da ne nabrajam. Krštenje. Nitko se ne može sam krstiti, nego ga krštava zajednica. I ti se krštavaš u tijelo Kristovo i postaješ dio zajednice. To je jako veliki izazov. Neki ne žele zajednicu, bježe od zajednice. Kaže da je zajednica puno licemjera. Ja kažem, pa imamo mjesta još za jednoga, dođi. Nema problema. Kao da ti nisi licemjer. Svi smo mi pomalo licemjeri. Jer tako? Samo sam jednoga čuo, Švicarca, koji se sam krstio i šokirao sam se. Ispričao mi, pričali smo o krštenju. On kaže, slušaj, mene niko nije krstio. Kaj, ti nisi kršten? Jesam. Pa kako to da te niko nije krstio? Ja sam sam sebe krstio. Pa čekaj, mam, pa kako je to moguće?
Vidite na kakve ideje čovjek dolazi. Dakle, s time što se dio zajednice, dakle, kršten znači, vjera nije individualno putovanje. Gospod te stavio u zajednicu. I da kao zajednica možemo, treća stvar je, Petar naglašava, je novo vladanje u Kristu Isusu. Kršćani se odlučuju za jedan novi stil života. I Petar ponovo naglašava, tako je i Krist radio. Uzmete njegov primjer. Tako da Kristov nauk i Kristov primjer postaju smjernice za naše vladanje, dakle, naše življenje i način kako živimo. I to su 3 stvari koje te čine strancem u kulturi u kojoj živiš. Novo rođenje, novo društvo i novo vladanje u Kristu Isusu. Tako barem Petar kaže. A ono što te diskreditira je ako nisi na novo rođen, ako nisi u zajedništvu sa ostalima, i ako nemaš vladanja u Kristu, to te diskvalificira kao novog čovjeka u Kristu i kao dobro. Kršćanski život u nekršćanskoj kulturi, dakle, stranci pobudi Isusa Krista. Kršćani uglavnom zrcale život Isusa Krista. Jer Isus bio stranac u svojoj vlastitoj kulturi. Jer bio Židov. Bio je Židov. K svojima dođe, ali ga svoji nisu primili. Pažite, mi smo među svojima. Nismo vanzemaljci kao kršćani. Zašto nas ne primaju? Iako smo među svojima. Zbog toga što smo u ovoj kulturi ipak stranci i tuđinci. Pavao, fantastično što je davao čitati. Čini se. Čini se onima koji gledaju izvana. Čini se da smo žalostni. Čini se da smo siromašni. Čini se da smo zavodnici. Ali je stvarnost drugačija. To se čini onima koji gledaju izvana. Ali stvarnost je drugačija. Stranci, to je dakle naše samorazumijevanje, tako razumijemo sebe. Kao kršćani. Mi smo u ovom svijetu stranci. I mi smo tuđinci. Tako ćemo biti tretirani, tako ćemo biti doživljeni. Ali neka ta razlika, ta udaljenost, ta distanca od društva, ona mora izvirati. Ako ne izvire iz ovih 3 stvari, ona nije prava. Razumijete me? Dakle, vidjeli smo da je ta udaljenost i to otklanjanje od društva, uzrok u tome, krunska razlika je u novorođenju za živu nadu. Onda ta udaljenost ili to je oblik zajednice, zajedništva, dakle, to nas udaljilo, jer mi sad imamo novo društvo, novu zajednicu, nove prijatelje. I treća stvar je naše novo vladanje u Kristu. Sada, kako graditi svoj identitet? Kao kršćani u društvu. Možemo na 2 načina. Prvo, odbijanjem vjerovanja i prakse drugih ljudi. Da budemo poznati po tome što mi ne vjerujemo, što mi ne prakticiramo, odnosno protiv čega smo. To je negativan proces. Drugo, odanost drugačijem načinu života, drugačijim vrijednostima. To je pozitivan proces. Pazite, ja znam zajednice koje su jednostavno poznate protiv čega su. A ne znate zašto su. Dakle, mi želimo graditi naš identitet po tome, po odanosti, vrijednostima Isusa Krista. A to je pozitivni pristup.
Dakle, mi želimo biti da taj otklon od društva bude pozitivan. Ako se identitet gradi na negativnom procesu, to uglavnom rađa nasilje. Netrpeljivošću. Nesnošljivošću. Koliko sam ja sreo kršćana koji su. Pogotovo ljudi iz, to moram ispričati, imao sam ta iskustva. Ljudi dolaze recimo iz rimokatoličke pozadine, ili su vjerni katoličkoj crkvi. Onda su došli do spoznaje o Božoj istini. Ali su se onda tako okomili na tu crkvu, na svećenike i ostale. U početku ja vam moram reći da, u početku dok sam bio mlađi kršćan i meni je to godilo. Udri. Tako je. I ako bi ja dao koment, pazite, pogotovo onima, imam dvije vrste, dakle, prvo slušam protiv rimokatoličke crkve od strane rimokatoličkih vjernika, koji gromovi o svećeniku, o načinu njegovog života, nemoralu ovoga, onoga, i ako bi ja dodao malo jednu rečenicu, kao da pokažem da se slažem, onda sav arsenal je išao na mene. I onda kažem, sljedeći put ćeš biti pametan, šuti i nemoj ništa govoriti. I na kraju ćeš ispasti. Drugo, sreo sam kršćane, oni su bili dio ove zajednice. I vidio sam, budući da su gradili svoj identitet na negativnom, a to je da su izašli iz katoličke crkve i da više nisu katolici i da su protiv katolika i da su protiv Rima i da su protiv pape, protiv ovoga, ti ljudi se apsolutno nisu održali. Moram vam priznati, danas su oni nazad. Ponovo su nazad. Zato što su gradili nešto ne na novorođenju, ne na pripadnost nove zajednici, ne na dobrom vladanju u Kristu, nego na onome protiv čega su. Ima jedan website tu u Zagrebu, mi smo protiv svih. Ima, pa sam otvorio i vidim, kaj je ovo? Mi smo protiv svih. Bože moj, ko sam čuo. Ok, sada, kako graditi identitet? Kao kršćanin, ti kao kršćanin u kulturi gdje si stranac. I Petar to izlaže jako lijepo. Kakve li Božje mudrosti, kakve li fantastičnih uputa. Ne roba. Prvo, Petar kaže, a to smo već obrađivali. Budite zaneseni, oduševljeni, vedri, razdragani, pozitivni, poduzetni za ono što je dobro. Svugdje gdje sretnete dobro, radujte se, podržite, poduprete i veselite se toga. Jer postoji nešto dobro. Zašto? Pazite, u kulturi postoji nešto dobro. Evo sad mi je neko slao obiteljski zakon o obitelji i članak od 90 do 100 govori o odgoju djece i definira odgovornost djece prema roditeljima. I čitam to, pa to vam je 10 Božjih zapovjeda. Poštuj oca svojega i majku svoju da ti bude dobro. Ušao u zakon. Pa tome ću se radovati. I o tome ću pričati. I kažem, pozitivno, super. Mi smo imali sad preko ljeta taj AMB derbi, neki ste bili uključeni. Kako je lijepo i kako je dobro vidjeti očeve da se druži sa svojim djecom. Kako je lijepo i dobro donijeti veselje na trg Ivana Kukuljevića. I biti sredstvo veselja i radosti za ovu zajednicu i ovaj kraj. Pa mene to oduševljava. Jer su se neki ljudi obratili? Nisu. Ali ne ja mogu nekoga obratiti s ovim. Bože, sačuvaj. Znate taj primjer kad, moram reći, malo sam se, jedan primjer, pijanac je ležao u jarku. I veliki propovjednik na kome se jako puno ljudi obratilo, prolazio pored. I čovjek mu je vikao iz jarka, Gospodin Spurgeon, ja sam se obratio na vašu riječ.
Veli, pa znam, zato si u jarku. Da se obratio na Kristovu riječ, u jarku ne bi bio. Koga ja obratim, taj se obratiti neće. Pa ne mogu ja nikoga nanovo roviti. Ja mogu samo biti Kristov svjedok, dakle biti oduševljen za dobro što vidim. Dakle, zaneseni, braće. Ako itko treba biti zanesen za ono što je dobro, oduševljen za ono što je dobro, vedar i vesel, to ste vi i ja skupa s vama. Radujte se svemu dobro što vidite. I uključite se, podržite, poduprite. Drugo, nemojte se bojati, kaže Petar. Po čemu ćemo se razlikovati? Ćemo biti odvažni i hrabri i nećemo se bojati. Spremni da trpimo za pravednost. Naši interesi nisu da spasimo svoj obraz. Onaj koji hoće sačuvati svoj život, on će ga izgubiti. A onaj koji ga izgubi, radi pravednosti, Kraljestva Božjega, on će ga sačuvati. To je jedna proturječnost, ali to je Isusova filozofija. Znate, prvi kršćani po čemu su bili poznati? Kaže ovako. Kad su, kaže, vidjeli Petrovu, Ivanovu hrabrost i odvažnost, znali su da su bili s Isusom. Isus daje hrabrost, a vidjet ćemo, hrabrost jako puno ovisi o čistoj savjesti. Sljedeće nedelje govorit ćemo o savjesti. Ne možeš biti hrabar ako ne možeš čisto savjest. Zašto? Zato što imaš neprijatelja u sebi. I Sveto pismo puno govori o čistoj savjesti. Ali, kaže, biti hrabar i odvažan. I biti spreman trpjeti za ono što je pravedno. Za pravednu stvar. To je ovaj. I onda imamo sendvič, kao što smo prošli put rekli. Kršćani trebaju biti zaneseni za ono što je dobro, odvažni, hrabri, da trpe za ono što je pravedno. To je jedna strana sendviča, to je jedan kolut kruha. Drugi kolut kruha, da budu uvijek spremni da daju odgovor za nadu ako ih netko pita. I da to bude blago i s poštovanjem. To su dva kruha, a u sredini što čini sendvič pravan, da bude prazan, da ne bude prazan sendvič, ono unutra je štujte Isusa Krista kao Gospodina u svojim srcima. Štovanje Krista, dakle, to je tajna kršćanina. Zašto je on zanesen za dobro? Zašto je on spreman trpjeti za ono što je pravedno? Zašto je blag i s poštovanjem? Zašto je spreman razložiti nadu svoje vjere? Zato što tajna njegova je što u srcu njeguje i štuje Krista kao Gospodina. To je izvorište, odakle onda ovakav način, ovakva etika izvire. I zaključak, kaže Pavao, oprostite, Petar miješan, Pavao dominira Novim Zavjetom. Ovakav način života podiže pitanja. Mi nismo pozvani da idemo naokolo i solimo ljudima pamet. Mi smo pozvani da odgovorimo na pitanja. Naš život podiže pitanja koje traže odgovore. Život zajednice podiže pitanja. Naravno, ljudi će prvo pitati pitanje zato što nas ne poznaju. Prvo će pitati pitanje, a kako je to zajednica? Kako se vi razlikujete od nas, katolika? To će biti prvo pitanje. Zašto? Zato što nas ne poznaju. A kad nas upoznaju, više neće biti tako. Nego kaže, pa čekaj, kako to da se vi tako ljubite? Prva zajednica, dakle, prva stvar koju su u prvoj zajednicu primijetili za razliku između kulture u kojoj su živjeli i kulturu u kojoj je živjela zajednica kršćanska bila ovako. Gle kako se vole. Pazite, svako individualno svjedočanstvo propada bez snažnog svjedočanstva crkve. Jer to je utjelovljenje evanđelja. Evanđelje se utjelovljuje u crkvu.
A crkva se utvrđuje u društvu i na taj način biva svjetlo i sol društvu. Razumijete li? Individualno svjedočanstvo je važno, ali onda ćeš dovesti čovjeka u crkvu. Razumijete? I mi živimo, živimo u društvu putem crkve. Ali idemo ovako. Način života crkve otvorit će pitanja. I onda mi trebamo biti spremni odgovoriti. A spremni smo, ako smo zaneseni za dobro, ako smo odvažni i hrabri i ne bojimo se, spremni smo za trpjeti. S Kristom smo već dogovorili to, da ne želimo sačuvati svoj život, nego ga želimo izgubiti radi Kraljevstva nebeskog. Mi štujemo Krista kao Gospodina u svojim srcima i na taj način mi smo spremni bez obzira u kojoj situaciji. Mi ne moramo čitati udžbenike, priručnike, mi smo spremni jer govorimo ne o teoriji, mi govorimo o nadi koja je u nama, ne u knjigama. Mi nosimo nadu u nama i ono što je u tebi to možeš prenijeti drugima. To je apologetika. Razumijete me? Kaže sada, kada iznosiš tu te razloge svoje nade, radi to blago. I radi to s poštovanjem. Neki ljudi svjedoče poput tenkova. Sve ruše pod sobom. Ja se sjećam kao mlad student, Gundulićeva ulica, restoran, sada ga više nema, tamo je sad Olim Tours, ova turistička zajednica, tamo je bio jedan društveni restoran, mi studenti s nama smo dali odlaziti tamo jesti. Svi teolozi razmišljaju, pametne glave, razumijete, niko nam nije ravan. Išli tamo jesti. I među nama je bio neki sa strane, neki ugledan gospodin, i on slušao naše razgovore, valjda je bio latinski, pa smo onda provjeravali neke latinske izreke, pravili smo se važno da znamo latinski. U restoranu. I čovjek se javi i kaže, ko ste vi? Pa mi smo studenti teologije. A to latinski znam, da, to ne samo latinski, pa mi imamo i hebrejski, i grčki, i sve, pa mi smo, znate kaj. Kaže, gospodin, čujte ovako, pa ja isto mislim išao u klasičnu gimnaziju, znam latinski, znam grčki i tako dalje. I jedan, pored mene, kaže ovako, bez obzira što ti znaš latinski i grčki, ti si grešnik. Ovaj čovjek mu rekao, a ti si slon. I razgovori su završeni, nema svjedočanstva. Što je taj čovjek postigao? Ništa. Dobio je epitet slona. Biblija kaže, kada razgovarate s ljudima, dvije stvari vaš razgovor treba krasiti. Jer način svjedočenja je isto svjedočenje. Pazite ovo. Način svjedočenja je isto svjedočenje. Način svjedočenja je isto svjedočenje. Prihvaćate to? Kaže, neka bude blago i s poštovanjem. Što znači blago? Blago dolazi reći blagoslov. Blagoslivite ljude. To znači uvažavanje. To znači moć pod kontrolom. Jesi ti nadmoćan, imaš moćne razloge. Neka to bude pod kontrolom. Ponovno se vraćamo u crkvu u Beč. Jedan Rom kaže, brate moj, bio sam na trgu, sam svjedočio jednom bezbožniku. Što je? Brate, prepolovio sam ga. Onda više nije živ čovječe. Kaj si ga ubio? Nismo mi pozvani da prepolovimo ljudi, nego da osobnu nadu podijelimo s drugima blago i s poštovanjem. Blago. Sad kažu neki ovako, Miha, nisi ti dobro čitao 1. Petra. Čak zapravo ti ne poznaš i Sveto pismo. Jer ja ću ti reći kako Sveto pismo se opodi sa nevjernicima i bezbožnicima i opakima. Termine da ti čuješ u Svetom pismu, onda ne bi ovako govorio.
kurve, psi, lisice, vuci, svinje, zmije, kreteni, ubojice, slijepci, mrtvaci, sinovi pakla. To je poruka evanđelja. A ti se ustručavaš takve stvari govoriti. Zar te termine nema u Svetom pismu? Čemu? Kako to? Gdje ti je hrabrost? Gdje ti je odvažnost? Kažu ovako, ovo blago ispoštovanje se isključivo odnosi na određene okolnosti. To je pred državom, pred državnim vlastima. A gdje vidiš ove, udri po njima. To su termini za njih. Evo ovako, ne slažem se s tim, da, i one podupru ovaj stav, uzmaju primjer apostola Pavla. U 23. poglavlju dijela apostolskih Pavao je doveden pred visokog svećenika, dakle čovjek od časti. I on kaže, ja sam, braćo, do današnjega dana čistom savješću služio Gospodinu. A svećenik ga nadelja kaže ovima koji su blizu, kaže, udarite ga po ustima. I Pavao čuje, udarite ga po ustima, čuo to. I Pavao odgovori, pa tebe će Bog udariti zide okrečeni. Opa, nije baš blago, niti s poštovanjem. A onda ljudi kažu, čekaj, Pavao, to je veliki svećenik. Pavao se odmah ispričao. Braćo, ispričavam se, nisam znao. Jer Pavao ga nije vidio, on nije vidio ko govori. On nikako nije to mogao povezati sa čašću jednog čovjeka. Visokog svećenika bi on rekao, čuj, nasilje, na nasilje, udari ga, mlati ga, nego očekivao neki odgovor koji bi bio nečije telefon radi. I Pavao se ispričao. I sad kaže ovako, u tim uvjetima, kad si pred vlastima, dakle gradonačelnikom, predsjednikom, načelnikom općine i tako dalje, daj da bude to blago i ispoštovanje. Ostalo si slobodno da udariš. Ne. Samo jedan stih ću reći koji demantira da ovi ljudi koji ovako tumače su u krivu. Filipljima 4:4. Radujte se, i ponovo velim, radujte se svagda. Neka vaša blagost bude poznata, kaj, gradonačelnicima, predsjednicima i tako, svim ljudima. Dakle, učeno za sve. Neću više odgovarati onima koji su krivo tumačili. S poštovanjem. 2 razloga možeš poštivati grešnika. I jaka razloga. Prvo, stvoreni su na obličje Božje. Boga koga štuješ, o Isusu Hristu stvoritelja, on je stvorio tog grešnika. Taj čovjek postoji zato što je to Bog htio. On je od Boga stvoren i trebaš ga poštivati kao Božje stvorenje. On je čovjek. Drugo, otkupljenje. Krist je umro za njega. Pavao kaže, Krist je umro umjesto svih, ne samo za crkvu. Krist je umro za svakog čovjeka koga susrećeš. I Pavao kaže ovako. Dakle, prožeti ljubavlju i strahom. I ovom istinu da je Isus Krist umro za svakog čovjeka, mi pokušavamo uvjeriti svakog čovjeka. Dakle, 2 motivacije. Stvaranje i otkupljenje. Trebate voditi na blago i s poštovanjem pristupaš svakom čovjeku. C.S. Lewis kaže, ne družimo se s običnim smrtnicima. Ne. Mi se družimo s potencijalnim božanstvenim osobama koji imaju potencijal postati sinovi i kćeri Božje. I s njima treba se obhoditi onako ispoštovanje. Blag odgovor lomi kosti. Isus, kažemo, napokutavsku ne lomi.
i tak dalje. I za kraj. Indijska jedna poslovica kaže, ako nekome održeš nos, više nema smisla da mu daješ ružu da miriše. Dakle, moramo biti blagi, moramo spoštovati. Zaključak je ovaj. Dakle, mi smo drugačiji ljudi zato što smo na novorođeni, zato što pripadamo zajednici i zato što imamo novo vladanje u Kristu. Međutim, postoji 3 načina što se tiče odnose spram kulturi u kojoj živiš. Jedna je tragična, a to je da živiš bez ikakve razlike. Da živiš bez ikakve razlike, da si sličan njima, da uopće nisi drugačiji. Nemaš im što reći. Ti nemaš poruku. To nije naš put. Mi jesmo i želimo ostati drugačiji nego što smo bili. Prvo, nemojte se vladati prema strastima prijašnjeg života. Dakle, prvenstveno ne želimo više biti ono što smo nekad bili. Nismo to i ne želimo to biti. Jesmo i želimo biti drugačiji. Bez toga da smo drugačiji, mi nemamo, jer kako sol izgubi svoju stanost, čime će se posoliti. Mi moramo sačuvati ovu razliku i ovu različitost. To je jako bitno. Druga stvar, moraš se opredeliti za tvrdu razliku. A to je da gradiš negativni identitet, da te ljudi poznaju i bježe od tebe, jer uvijek će čuti nešto negativno od tebe. Uvijek će znati protiv čega si i izbjegavat će te. Treća varijanta, Petrova varijanta je takozvana razlika u blagosti. Ti si drugačiji i tu drugotnost izražavaš blago i spoštovanje. Završit ću s pitanjem. Imaš li kao kršćanin svoja stajališta koja su informirana nadom uskrsnuća? Imaš li takvo stajalište? Jer se nadahnjuješ nadom? Jer ti nada uskrsnuća daje smisao i svrhu i razloge tvog svakodnevnog života. Ako da, onda izražavaš li svoja stajališta, dijeliš ih i sa drugima, jer šutljivi kršćanin ne postoji, on je svjedok, a svjedok je pozvan da govori. Možeš li obrazložiti, dakle, možeš li artikulirati svoju nadu u sebi? Trebaš moći. Dakle, ne ideš u rasprave. Ti ne moraš znati dokazati da Bog postoji, da je Sveto pismo Božja riječ, da je Isus Kristus krsnuo. Ne. O tome ne pitam. Nego, imaš li nadu u srcu? I možeš li o toj nadi govoriti drugima? Što te nosi da si zanesen za dobro? Što te nosi da se ne bojiš? Što te nosi da si spreman izgubiti svoj život za kraljevstvo Božje? Što te nosi da budeš blag i da poštuješ druge ljude? Nada u Kristu. Jer možeš to podijeliti s drugima. I treća stvar, možeš li to izraziti blago i spoštovanje? I što ti u tome najviše pomaže? Pronađi i napajaj se time što ti najviše pomaže, da na ovaj način demonstriraš. Kako nam kaže Matej, evanđelist, budite savršeni kao što je savršen naš Otac. Drugi evanđelist kaže, budite milosrdni kao što je milosrdan naš Otac na nebesima. Da zrcalimo karakter Božji, kao zajednica i kao pojedinci. Evo, to su upute kako živjeti kao stranci u kulturi koje smo dio. Neka Bog blagoslovi svoju riječ. Amen.